Dobro, čuj. Sve to za ljude. Da, taj mali je dobro. Dobar, ali se sjećaš Kroacije kada se na to pušu? Sjećaš? Užas, užas. Pa onda je stara bila ljuda u... Više nego se... Da. Ovo se neki od Metalcu događa, Klajić, ne? Da, kako ovaj je trener tamo? Ovo je prešao iz te Zagrebačke škole do Bila, na Klajiću i ovaj mali iz Vigeresa, kako se zove. Ivanić, ovo je tamo se sve, kako se zove. A i ovo je pivo. Evo, sad tam imamo to kuracije. Je, to se je. Ova, ona je tamo. Stao mi je možda. Ona je Erdeljac. Erdeljac, Martin. A i on je tamo. Da, smo. Da, to je bilo jedan.
esattamente, è la garnizia, ma è un mulera, dove si casa in vida ga je na jednom turniru ubio 6 puta. Da. On uopće nije pokazao gdje se. Opomenu, idemo dalje, veli nisi pokazao gdje se. Opomena dalje, druga opomena isto, veli ajmo dalje. Nisi pokazao gdje se. A je, vati u ruku. Sad kad je pak opet pravila druga odluka. A već su s tim, slabo. A dobro, sad bar nam je seminar doma. Ak niš druga. Moramo neko da pomoje neko što radice. Neko se Mislim, ovo guranje ne leči na ništa, stvarno.